Opatija ove godine slavi 180 godina turizma koji se obilježava tokom cijele godine, no danas je predstavljen ljetni dio programa na jedan drugačiji način. Jedan meni koji nećete, koji ćete konzumirati na jedan drugi način, nećete sjesti da biste blagovali, nego ćete sjesti da biste uživali. Bogat kulturni program počinje već u lipnju festivalom Mjuziklom, te zatim gostovanjem Josipe Lisac. Kraj lipnja obilježit će tradicionalno najveća opatijska zabava, Retroopatija. Imamo i naravno i našu Retroopatiju, jednu divnu manifestaciju koja je u stvari baštini upravo to suprotno. Taj jedan retro osjećaj da je cijeli grad živi, koja je jedna velika pozornica, jako dobro prihvaćeno, jako dobro odrađeno. Radimo velike programe vezane uz to ove godine, jedan omaž Tini Turner na ljetnoj pozornici. Sredina srpnja rezervirana je za Music Fest. Gdje je sada želja da se učini jedna tradicija, da se tijekom svakog 7. mjeseca u Opatiji održava Music Fest, koji je umrežen i s ostalim velikim festivalima u Europi. Ove godine u Opatiji nastupa Morčiva, nastupa Nizozemska Epika, nastupa UKLT Celtica. Kraj srpnja, a zasigurno jedan od vrhunaca ovog ljeta, bit će dolazak Bonnie M. Ne može prikladnije nešto za Opatiju. To je nastup koji će biti i ususret dana grada. Vjerujem da svi koji znaju o čemu riječ uživat će, jer to je nešto što će u punom smislu riječi imati taj osjećaj Opatije, osjećaj prestiža, osjećaj zabave. Poseban dio programa posvećen je i talijanskoj glazbi. Dolazi nam i jedno od najvećih talijanskih diva, to je Ana Oxa, tako da se veselimo što ćemo imati prilike uživati u njezinom nastupu u Opatiji, koji je i posebno pripremljen upravo za 180 godina turizma u Opatiji. Imamo jedan od zadnjih koncerata Umberta Tocija, koji završava svoju karijeru, jedan od zadnjih koncerata upravo u Opatiji. Bogat program upotpunit će Liburnija jazz, blues i film festival, a nas je zanimalo je li koje veliko ime pobjeglo s udice za ovaj jubilej. Ima puno imena, ali gledajte, ništa nije pobjeglo. Postoje još neka imena s kojima nismo sada ni zašli vanje. Naprosto ne želimo sve učutiti i zaći vanje, nego ćemo posebno i dati posebnu pažnju. A postoje već i nekoliko velikih imena koja su već dogovorene za 2025. godinu. Najbolji savjet, neka svi pogledaju naše web stranice www.festivalopatija.hr, neka pogledaju što nudimo, neka odaberu nešto interesantno za sebe i neće pogriješiti, uživat će kod nas. Najava događanja održana je na lokaciji koja je usko vezana za 180 godina turizma u Opatiji. Prekrasna netom obnovljena vila Anđolina u stvari se veže za početak razvoja opatijskog turizma, ne samo opatijskog nego i hrvatskog. Sve je počelo s jednom lijepom ljubavnom pričom, tih ljubavnih priča kroz povijest Opatije ima jako puno. Nije to jedina obljetnica koja se slavi ove godine u Staroj Dami. 140 godina od izgradnje hotela Kvarner, 135 godina tradicije zdravstvenog turizma, točnije 130 godina od zakonskog proglašenja Opatije carskim klimatskim lječilištem, desilo se to 4.3.1889. 130 godina je od jednog važnog održanog sastanka dva cara, cara iz Austrije i cara iz Njemačke. U godinama koje dolaze bit će potrebno puno truda kako bi Opatija i dalje ostala bajna. Sačuvati ono što je najvrednije, a najvrednije je ta arhitektura, najvrednije je taj prostor, najvrednije je ta naša klima, ta naša sigurnost, i to je motiv dolaska u našu destinaciju. A kako bi se svi programi održali po rasporedu, a dok ljetna pozornica ne dobije krov, bit će potrebno i lijepo vrijeme, jer dolazak publike nije upitan. Neće biti kiše.